Jedan vrlo očekivan transfer je pred vratima Dinama Zagreba i nećete vjerovati detaljima ove trgovine. Pripremite se za uzbudljivo iznenađenje koje dolazi iz Azije. Da, dobro ste čuli. No prije nego otkrijemo sve tajne, pozivam vas da se odmah pretplatite na naš kanal. Da, točno, kliknite na gumb za pretplatu kako ne biste propustili ni najmanji detalj ove senzacionalne promjene i budite među prvima koji će dobiti sve vruće informacije. Dinamo Zagreb je postigao jednogodišnji dogovor o posudbi s japanskim klubom Hokkaido Consadole Sapporo, plaćajući 400.000 eura za posudbu i s opcijom otkupa od 1,3 milijuna eura za Takura Kanekoa. Ponuda je promptno prihvaćena, a igrač je izrazio veliko oduševljenje zbog pridruživanja našem klubu. Ovaj transfer obećava donijeti novu energiju i kvalitetu našem timu. Igor Bišćan i Dario Šimić temeljito su analizirali izvedbu novog desnog krila i zaključili da je upravo takav tip igrača kojeg trebaju. I naravno, ne smijemo zaboraviti mišljenje Mihaela Mikića, asistenta Damira Krznara u Mariboru, istinskog stručnjaka za japanski nogomet. Mikić je također pohvalio igrača, a prema onome što smo saznali, njegov dolazak u plavi svlačionicu s nestrpljenjem se očekuje. Sada želimo znati, vjerujete li da će Takuro Kaneko biti veliki adut našeg tima? Ostavite svoj komentar i sudjelujte u ovoj živoj raspravi. I ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal kako biste bili u tijeku sa svim novostima o Dinamu Zagrebu. Kliknite odmah na gumb za pretplatu i ne propustite nijedan detalj ovog uzbudljivog transfera. Pridružite se našoj strastvenoj nogometnoj zajednici.